Bog Tin, evo samo da ti poželim sreću. Vjerujem da možeš, navijat ćemo utorak za tebe i znam da je lakše reći, da je lako reći da samo svoje napravi, to je to, ali znam koji pritisak osjećaš, znam kako se osjećaš i znam da već jedva čekaš da to završi. I evo, samo da ti poželim sreću još jedanput. Vjerujem da možeš, svi vjerujemo da možeš, glavu gore, šta god da se desi, već si ispisao povijest, tako da sretno. Idu riječi podrške i iz Splita, navijamo za tebe, znamo da je to najluđa i najjača glava na svijetu, vjerujemo da možeš sve osvojiti, isto tako znamo kakva je gimnastika, ali nema izlika, nema isprika, samo bahato, samo jako, samo hrabro, iskoristi svaku priliku, jer mlade nade dolaze, ispiši svjetsku povijest, da ne bi ovi koji su već u tijeku pripremama te skinili brzo. Pozdrav! Dragi Tine, već samim ulaskom u finale olimpijskih igara napravio si strašan rezultat i učinio sve nas ponosnima. U utorak ti želim puno sportske sreće, ali prije svega ti želim da uživaš u nastupu. Nisam siguran hoće li moje srce izdržati pogledati tvoj nastup, ali znaj da su Osijek i Hrvatska uz tebe. Sretno! Sve znaš Tin, samo odraditi vježbu mirno od početka do kraja. Iako nismo s tobom u Tokiju, cijela hrvatska gimnastička obitelj navijat će pred malim ekranima. Sretno! Bog Tin kralju! Iskrene čestitke na ulasku u veliko olimpijsko finale. Ponovno si na fantastičan način predstavio hrvatsku gimnastiku. Nismo ni sumnjali u tebe. Uživaj u ovim danima do finala. Opušteno treniraj i u finalu daj sve od sebe kao i uvijek. Vjerujemo da ćeš se vratiti kući onako kako ti to znaš, sa medaljom oko vrata. Sretno u finalu! Tinček, ja ti želim puno sreće za finale. Želim da uživaš ne samo u finalu, već i u Tokiju, u igrama, u selu. Koliko god to sad bilo teško, kad ja nisam tu. Ne, stvarno, uživaj jer možda nisi svjestan, ali ti se stvarno živiš svoj san. Došao si do tu, postiga si puno više od onoga što je mali Tin sanja i nadam se da si preponosan na sebe jer stvarno imaš zašto biti. Ja te držim fige i ovaj pajdo koji te znaš od tvoje prve velike medalje se pretvori u figu, tako da smo mi spremni za tvoje finale, ali bez obzira kako prođe, doveo si jednu malu Hrvatsku top 8 najboljih zemalja na olimpijskim igrama. Svi koji te poznajemo smo nenormalno ponosni na sve što si napravio do sada, tako da pokloni to finale sebi, uživaj i sretno! Pozdrav Tin, evo prije svega želim ti iskreno čestitati na ulasku u finale. Mogu samo zamisliti kolika je tvoja žrtva morala biti tokom ovih svih godina unatrag da bi uopće dogurao do olimpijskih igara. Tako da već sami ulazak u finale i to što si uopće otišao na olimpijske igre je jedan veliki rezultat i svi skupa možemo biti ponosni na tebe. Željno iščekujemo tvoje finale i tvoju borbu za postolje. Ja se iskreno nadam da ćeš odraditi svoju ovu najjaču varijantu vježbe što bolje možeš i da ćeš uzeti tu olimpijsku medalju i da ćeš ju donijeti u Hrvatsku. Bog Tin! Želimo ti puno sreće u finalu. Vjerujemo u tebe i mi znamo da ti to možeš. Svi smo jako ponosni na tebe jer si već ispisao povijest. Sve god da završiš, da ćeš uvijek biti najbolji. Good luck and have fun. Samo pozitiva. Bog Tin, želimo ti svu sreću u utorak. Sretno i zabavi se u finalu i vrati nas što prije fal nam jedan za fucu. Frende, utorak ga moraš ukopati.